Ako ste pomislili da ćemo u ovom prilogu govoriti o templarima ili pak ako mislite da su vojnici iz križarskih ratova i današnji križari isto, morat ćemo vas razuvjeriti. Naime, križari su Hrvatska katolička mladež, to jest crkvena laička organizacija, nastala 20. godina prošloga stoljeća. Nakon raznih povijesnih previranja, njihov cilj je i dalje ostao isti, a to je okupljanje hrvatske mladeži i duhovna izgradnja mladih. Križari kao organizacija mladih aktivno djeluju i u apostolatu, koji služi za izgradnju hrvatskog naroda u duhu evanđelja, a na osobno posvećenje svih članova. Ono leži u geslu žrtva, euharistija, apostolat ili skraćeno ŽEA. To geslo u križarsku organizaciju uveo je blaženi Ivan Merz. To je bilo i geslo njegova života, a križari ga smatraju svojim duhovnim utemeljiteljem. Kroz izgradnju cilj je da to geslo bude urezano u srce križara kako bi u svakodnevnici bili stijene koje valovi ne mogu slomiti. Blaženi Ivan Merz kao primjer križara je bio otvoren životu, otvoren za mlade živeći svoju vjeru. Važno mu je bilo odnos mladih ljudi prema crkvi i prema papi. U tome je izgrađivao zajednicu, kao tako i poučavao mlade, te sve bazirao na odnosu prema Euharistiji. To mu je bila glavna duhovnost, molitva pred presvetim i sve promatra u tom odnosu. Živeći svoju vjeru u duhu evanđelja, posvetio se i apostolatu i taj primjer ostavio svojim nasljednicima. Vjerska organizacija koja djeluje u duhu katoličke akcije, a mahom je mladenačka organizacija da su članovi mladež. Svrha organizacije je rad na posvećenju vlastitih članova i duhovna izgradnja, ali i apostolat za izgradnju hrvatskog naroda i duhovnu obnovu hrvatskog naroda u duhu evanđelja. Revitalizira nam se cijelo društvo i tu stvaramo program. Jedan od najinteresantnijih programa je upravo to križarsko ljeto. Imali smo ljetnu duhovnu obnovu na Lošinju. Meni je to bila prva obnova s našim križarima i naravno bilo je lijepo, jedno duhovno jako sadržajno. Odmaknuli smo se od mobitela, od kompjutera, od Facebooka, od svega tih 10 dana. Čak i bila šala da će nam uzeti mobitel i sve, ali eto, nisu morali jer nije bilo potrebe. Bilo je toliko zajedništvo, cijeli dan smo bili zajedno na predavanjima, na čak i kupanje, objed, molitve, jutarnja misa u 7 sati. Kad god bi navečer zaspali, svi smo bili redovito na misama u 7. Navečer su bile krunice, to nam je kao bila molitva za laku noć, iako smo poslije toga daleko završavali sa igrama. Ova organizacija pokušava okupiti što više mladih iz raznih krajeva Hrvatske. Križara u Hrvatskoj ima otprilike 300-tinjak, znači prisutni smo u Požegi, Virovitici, Slatini, Ogulinu, Karlovcu, Josipdovu i Cerovniku, nadamo se uskoro i Antunovcu. A ovdje u Zagrebu okupljamo se mi studenti i tu nas ima negdje oko 20-ak aktivnih članova. Jedna od njihovih specifičnosti zbog kojih su prepoznatljivi i čemu pridaju veliku važnost je štovanje i promicanje ljubavi prema papi. Organizirajući Papin dan imamo jedanput mjesečno zajedničku euharistiju koji prethodi ispovjed i poslije toga pričest. To je ono što nas je blažen Ivan Merz na neki način ostavio u nasljeđe. U današnjem vremenu prečesto smo okupirani materijalizmom i zaboravljamo na duhovnu dimenziju ili je tražimo na krivim mjestima. Križari nude ono najpotrebnije, istinsku duhovnu radost i ispunjenje. Dosta velika zajednica u kojoj imaš ljudi i prijateljstvo se stekne jedno veliko koje znači nevezano znači na blizinu, dosta si udaljen sa ljudima, a možeš steknuti osobe s kojima ćeš dijeliti neke stvari. Svi koji dođu na križare dobiju prvo prijatelje, zatim i Boga upoznaju kao najboljeg prijatelja u životu kojeg mogu imati. Duhovno rastu u zajedništvu, znači naši susreti uvijek prođu u smijehu, veselju, pjesmi i zajedničkoj molitvi. I mislim da svi uvijek budu ispunjeni nakon zajedničkih susreta i to daje onako snagu za sve što nam život donosi. Zastave gore, križarski rode, za vjeru našu.
našu naprijed u boj. Križevi bijeli neka nas vode, iz mladih grudi nek je